Nisu rukometašice Osijeka dobro odigrale utakmicu protiv Sesveta nakon mjesec dana stanke od natjecanja i ekipa koja se nalazi u donjem dijelu ljestvice slavila je na Zrinjevcu pobjedu rezultatom 26-23. Gošćama ova dva boda puno znače u borbi za ostanak, dok osječkim plavima poraz umanjuje šanse za osvajanje željenog četvrtog mjesta. Start je bio jako loš za domaće Sesvete Vode sa 4-0, ali ni povratak nije bio pravi, jer promašivale su puno u napadu igračice trenera Vedrana Čurka, što su i sami priznali poslije utakmice. Iznimno loša utakmica napadački od prve pa sve do zadnje minute. Stvarno, tražili smo se cijelu utakmicu, tražili smo postavu koja bi bila učinkovita protiv Sesveta, međutim nismo našli i nismo bili pravi, nismo igrali timski. Mislim da je najveći problem bila efikasnost u napadu. Promašili smo, ja ne mogu sad mi napamet reći koliko zicara, ali to je bilo sa 6 metara, sedmeraca, kontri, svega živog. Međutim, teško je očekivati nakon puno promašenih takvih ostvarenih šansi da možemo tražiti pobjedu. I tako je završilo, zaslužena pobjeda Sesveta, a mi se pripremamo za srijedu i utakmicu sa Splitom. Jako loša predstava s naše strane. Sve što smo mogli fulati smo fulali, nije nam išlo ni u obrani ni u napadu i eto, moramo dignuti glave i sad već u srijedu u Splitu pokazati svoje puno izdanje i pobijediti dalje. Idemo korak po korak pa ćemo vidjeti. Josipa Jerčinović bila je najbolja sa 5 golova kod Osijeka, koliko je zabila i Dora Lacković, dok je Sara Sablić upisala 4 pogotka. Kod pobjedničke ekipe žutih nezaustavljiva je bila Lara Burić sa 8 golova. Nakon 21. kola Osječanke su sada pete na ljestvici, a u srijedu već gostuju kod Splita. Ekipa koja se također nalazi u donjem dijelu ljestvice i protiv koje trebaju ispraviti bljedo izdanje s ove utakmice sa Sesvetama.